svjetlo riječi. Poštovani gledatelji, srdačno vas pozdravljamo na početku emisije Širimo svjetlo, u kojem ćemo vam predstaviti novi broj revije koju smo posvetili vjernom i hrabrom pastiru Katoličke crkve, blaženom Alojziju Stepincu. Još i uvijek, nažalost, glasnija politizacija umjesto kanonizacije kardinala Stepinca, što potvrđuje osnivanje povjerenstva Hrvatske biskupske konferencije i Srpske pravoslavne crkve, koje bi trebalo postići dogovor oko njegove uloge prije, za vrijeme i poslije Drugog svjetskog rata. Kardinal Stepinac nije bio političar, nego pastir svjedoka, to znači mučenik. Odlučno je odbio podrediti se zakonu i logici nasilja i zla i u ustaškom i u partizanskom vremenu, jer je bio svjedok Božijeg zakona i logike, a to bezbožni svijet nigdje i nikome ne oprašta. Za bilo kojeg mučenika u Katoličkoj crkvi, pa tako i za blaženog Alojzija, vjera u Boga nije privatna stvar, stvar pogodbe i dogovora. Glavni razlog zbog kojega ih muče i ubijaju nije zapravo njihova vjera, nego zato što je javno žive i ispovijedaju. Zato blaženi Alojzije nije šutio i taktizirao. Dobro je znao da bi niječući svoju vjeru zanijekao sve ono što on jest, pa je kao odan pastir Katoličke crkve spremno prihvatio onaj trnovit i uski put svjedoka vjere usprkos cijeni. A to Bog nagrađuje svetošću bez obzira na naše ljudske formalnosti i formulare. O blaženom Alojziju Stepincu se kao o malo kojoj povijesnoj osobi na našim prostorima vodilo toliko žustrih i neargumentiranih rasprava. Preko njegova lika prelamaju se mnogi problemi, kao što je primjerice odnos između katoličanstva i pravoslavlja ili odnos prema nastanku Hrvatske države. No kakav je bio odnos blaženoga Alojzija Stepinca za vrijeme NDH prema akterima tadašnjega turbulentnoga i teškoga vremena? Što je označio kurtoazni posjet i poziv na molitvu? Kako je došlo do krize u odnosima između crkve i države? Kakav je ugled Stepinac imao u narodu? Sve to pročitajte u temi broja koju potpisuje fra Petar Jeleč, profesor Franjevačke teologije u Sarajevu. Profesor dr. Marko Karamatić u retrospektivi piše o opasnoj retorici, u kojoj navodi kako je društveni ustroj Bosne i Hercegovine invalidan od samih svojih početaka. Djeluje kao kompliciran i loše konstruiran stroj o kojemu brigu vode nacionalne političke klase i međunarodna zajednica. Umjesto da ga učine funkcionalnim, oni ga demontiraju, razvaljuju. Nekima je to izgleda tek dobro plaćen posao kojemu se zdušno predaju. I to je Bosna i Hercegovina. Vjerujemo kako će vas zanimati cjeloviti članak, stoga vam preporučujemo da ga pročitate u tiskanom izdanju novog broja Svjetla riječi. U novome intervjuu Svjetla riječi ugostili smo profesora doktora Ivicu Raguža. On za Stepinca kaže da je virtuoz kršćanske vjere. Osim toga, objasnio je zašto kada se govori o blaženom Alojziju Stepincu, naglasak biva stavljen na njegov politički, a ne na duhovni aspekt. U čemu se ogleda njegovo sveto herojstvo, što mu je značila pripadnost hrvatskom narodu i kakav je njegov odnos bio prema drugim narodima? A što je Stepinac mislio o ženama? Sve ovo i još mnogo više pročitajte u Svjetlu riječi. Sida Košutić, hrvatska je književnica u čijem životu je blaženi Alojzije Stepinac odigrao veliku i važnu ulogu. Sida je bila dobra prijateljica s Marijom Polić, kojoj je Stjepan Lice posvetio članak u novom broju Svjetla riječi. Kakvu je ulogu odigrao blaženi Alojzije Stepinac u životu Side, te kakve veze Marija ima s tim, pročitajte u novom broju Svjetla riječi.
Ali to i dalje nije sve što smo za vas pripremili u novome broju Svjetla riječi. Tu su i drugi prilozi naših suradnika posvećeni Blaženom Alojziju Stepincu, ali i drugim temama s područja vjere, društva i kulture. Zanimaju vas neka od crkvenih pitanja, kao što je kada dolazi do odstupanja ili odreknuća biskupa sa službi? Pročitajte u rubrici Želim znati. Čitajte potom biblijske teme, teme posvećene braku i obitelji, književnosti, svetosti, aktualnim društvenim događanjima u svijetu i kod nas, a ne propustite ni savjete roditeljima i djeci, zdravstvene savjete kao i savjete za kulinarske specijalitete. Budući da smo u vremenu pandemije koronavirusa usmjereni na društvene mreže, važno je birati kvalitetan sadržaj. Stoga se i mi, dragi naši gledatelji, na našim društvenim mrežama trudimo objavljivati isključivo vrijedne sadržaje u kojima svatko može pronaći nešto za svoju dušu. Pratite nas na našoj web stranici Svjetlo riječi te na Facebook i Instagram profilima, a ne zaboravite da uvijek možete postati novi pretplatnik Svjetla riječi. Pozovite nas na broj telefona 033 726 200. Poštovani gledatelji, u proteklim minutama predstavili smo vam novi broj revije Svjetlo riječi. Ukoliko vas je sadržaj zainteresirao, javite nam se i postanite dio velike obitelji Svjetla riječi. Do sljedeće emisije širimo svjetlo u miru i dobru.